Zajedno, odgovorno, hrabro i ponizno. Tako smo pobeđivali na svjetskom prvenstvu. Sada je pred nama puno važniji izazov. Jer koronavirus nije igra. Ovo nije sezonska gripa. Nemamo cjepivo, niti lijekove, koji bi mogli zaštititi naše roditelje, bake i djedove. Jedino što može zaustaviti virus smo mi sami. Budite odgovorni i ostanite doma, kako biste zaštitili sebe i svoju obitelj, ali i sve one koji moraju raditi.